Pa moja prva sjećanja na Kemu sjeđu još tamo u najranijem djetinjstvu, neke moši pijade 49, obiteljski dom, ja sam bio neki zaigrani trogodišnjak, kuća puna nekih interesantnih, manje interesantnih ljudi. Kemu sam pamtio kao nekog ko bi s vrata odmah unijao optimizam, iz rukava izbacio neki vic i uvijek imao neki zarazni osmijeh na svom licu. Mnogo godina kasnije, točnije 97. godine, snimao sam svoj osmi album po redu, Sve ljudi sjaje bez ljubavi. Tada su se u studiju pojavili Kemo i Đorđe da čuju šta smo mi to snimili, kakve su to pjesme. Tako i slušali smo pjesmu po pjesmu, onda je došla na red ta pjesma Daleko, koju sam ja već otpio u solo verziji. U trenutku nekako sam shvatio da je nekakva sudbina na pomolu i napisao sam tekst na komad papira, dao sam Kemi da to otpiva i taj take prvi koji je otpio ostaje zabilježen za vječnost i za moj najdraži duet u karijeri. Svaki naš uzajamni telefonski razgovor bio je onako vrlo toplo emotivan. Uvijek sam imao osjećaj da me zove neki član moje obitelji, neki moj daleki ujak. Znao sam povjeriti puno stvari, intimnih, kao rijetko kome. Ta neka magija njegovog pjevanja koja dolazi iz duše, kad neko pjeva bez grča na licu, njemu se, kad pjeva, jedva pomjeraju usne zapravo, a iz njega izlazi jedan božanski glas. I glas koji je spoj Belkanta, Sevdaha, sve to Kemo, ali prije svega jedan veliki i dobri čovjek koji mi toliko nedostaje. Umiru pahulje bijeli.